Dista mi Škorpije, ovdje imamo tjedne vibre od 35. do 5.6. i tu nam je poljak utrak, srijeda, četvrtak, petak, subota i nedjelja i s lijeve i desne strane glavna vibra cijeloga tjedna. E sad moram napomenuti, ja ne preuljepšavam tarot karte, jednostavno kažem ono što nam govore i moramo prihvatiti realnost da svaki tjedan ima svoje pluseve i svoje minuse. E sad, ja ću te minuse naravno napomenuti. Ali ako se dešava nekakav minus, to ne znači da mi taj minus ne možemo okrenuti u plus, jel tako? Tako da šta god da se ovdje dešava u cijelom tom tjednu, malo pikantnije recimo, uvijek možemo se potruditi to promijeniti nekako, da li je to nešto energetski u nama pa se osjećamo kao u tom nekom padu, uvijek se možemo iz te dubine nekako isčupati, jel, i napraviti nešto što bi vas mogla, ajmo reći, podići malo na noge. I automatski cijeli dan ima svoj preokret. I zato je jako bitno znati da čak i kad neko čitanje može imati recimo negativan dan, ne mora značit da je smak svita, jel? Već je to jednostavno ta realnost naših života i trebalo se potruditi maksimum koliko god da možemo da izvučemo iz nečega bar nešto. I s tim da nam je to sad sve lipo rečeno, ajmo se ubaciti u to čitanje. Ja ću povući dvije karte i ona će više razjasniti vašu osobnu energiju u cijelom tom tjednu. Šta se dešava sa škorpionom na osobnoj razini, i ja sam isto škorpion, tako da ovo se automatski poklapa i za mene. Imamo viteza kapova zajedno sa šesticom kapova, ajča, jeli? Znači, ovo je definitivno u vodenom elementu, samo tako. Sigurno ćete primijetiti da su vam emocije dosta intenzivnije, ali isto tako i vaše ideje i moglo bi se čak i izraziti na vašu kreativnost. Znači kada su vam emocije najjače, tada se to i kreativno izražaje. Da li je to kroz neku akciju ili kroz neku komunikaciju? Ali vitez kapova mi najviše govori kao da ovdje imate recimo nekakav romantični ciklus, nekakav odnos, barem se vi tako osjećate kao da ste nastrojeni ovdje za neku romansu, spremni ste emocionalno sa nekim tu emociju podijeliti. Moguće je da već ovdje imate neku svoju osobu sa kojom želite podijeliti sve te emocije. Ja ovo vidim kao dosta emocionalne komunikacije između vas i još nekoga. I ako nemate za sad nikoga, vrlo je moguće da ćete ovdje biti i otvoreni za neku noviju osobu, dok na osobnijoj razini sam za sebe definitivno ova emocija može otići kreativnim smjerom. Ali šestica kapova naopako. Ovo mi govori, ajmo iz jedne točke A ući u točku B, ajmo riješiti sa našom prošlosti, bacit je potpuno na stranu i otići tamo negdje di raste trava, puno zelenija, negdje tamo di nam je puno komfortnije, puno lipše. Tako da, ja ovo iskreno gledam kao nekakav nagon u škorpiji da se izvuče iz te svoje prošlosti i ode tamo negdje di, ajmo reći, osjeća to emocionalno ispunjenje. Ovo je predivno, da li je to sam sa sobom, kroz nešto, kroz nekoga, s nekom osobom komotno, svakom pojedincu drugačije. Ali je pozitivnim smjerom. E sad, znači, znamo šta se dešava u vama. Ajmo vidjeti šta se dešava sa cijelim tim tjednom. Ovdje imamo glavne vibre, dvica pentakli, jedinica pentakli, naopako, i ovo je zemljin element, tako da nam se automatski poklapa za materializam, poklapa nam se za financije i za stabilnosti i nestabilnosti. Ali dvica pentakli, ona kao da pokušaje odlučiti, kao da se žonglira, jel, sa tim materializmom, sa tim financijama. Možda se razmišlja oko toga, možda se analiziraju financije i materializam, ali jedinica pentakli, ona kao da ispušta, znači, ili se to žonglira oko neke nestabilnosti, pa želimo stabilizirati naše financije i neki materializam koji nam je potreban. Ili ovo sve nekako ide krivim smjerovima, možda imate ovdje nekakve troškove i moglo bi se reći kao da želite možda odlučiti di bi šta trebalo ići kojim smjerom pa da imate i sami dovoljno, da se sve ono nekako stabilizira. Mislim da se stabilnost najviše traži u cijelom tom tjednu i ovdje te glavne vibre su jako potrebne za vaš sljedeći korak u životu. Tako da, očito je da ovdje sa tim materializmom trebate biti dosta fokusirani, dosta ambiciozni, odlučiti napokon kako bi šta trebalo biti oko tih nestabilnosti, oko tih troškova i tih manjka.
I kako šta napraviti da bi zapravo djel se osjećali kao da imamo dovoljno za ono šta slijedi? E sa, ovdje imamo ponedjeljak i princeza štapova naopako. Dosta pojedinaca, vrlo je moguće da će se ovdje osjećati malo onako... Kao da vas je lako izbaciti iz takta, znači, ako se u tom danu budete osjećali malo dosadnije, škorpija kad je u princezi štapova u takoj energiji, vrlo lako ju je trigirat recimo na neku svađu, ovo je u smislu daj pusti me na miru i sad neka osoba nam dođe pa nam turpija mozak i onda jednostavno mi izletimo na nju, jel? Jer je prikoračila nekakav naš limit mentalni i energetski. Jednostavno, nemamo više strpljenja. I ako ovo čak i zvuči kao nekakav minus, ovo se sve može okrenuti u jedan plusić ako bi se samo digli na noge i napravili nešto, bilo šta šta bi nas tribalo, ajmo reći, energetski razbudi. Tako da ja ovo gledam u tom ponedjeljku kao tu neku energetsku uspavanost u škorpionu. Za druge pojedince, princeza štapova naopako komotno može predstavljati kao da vam se žuri negdje i to može biti povodom neke akcije ili povodom neke vaše ideje. Možda ovdje imate nekakav plan i onda ono počinjete primjećivati, ok, ako ja taj plan želim realizirati, očito ću se morat požurit malo, jer eto iz nekog razloga očito je da ste mi ovdje malo nestrpljivi, jel? Neki pojedinci bi se mogli osjećati kao da imaju malo manje koncentracije nego inače. I to se može komotno izraziti u vašem poslu, u vašoj kreativnosti. Ali da najiskrenije kažem, ovi ponedjeljak je ovdje jedini negativan u cijelom tom tjednu. Ok, možda ova desetka kapova sa tom nedjeljom može još nešto predstavljati, ali mislim da je taj ponedjeljak ovdje najgori i čak nije ni toliko strašan, zapravo gledam kao fenomenalan tjedan sa svim ovim kartama. Pogledajmo ovdje taj utorak, desetka mačeva, ovdje ćete početi završavati sa nekakvom boli, sa nekakvim poteškoćama. Dosta škorpiona bi ovdje moglo doživjeti vlastitu mentalnu transformaciju, u smislu kao da ubijate tu staru verziju samoga sebe i imate taj neki mentalan preporođaj ovdje. Pogotovo što se tiče vaših nekih mušica, anksioznosti, strahova, sve ono što ajmo reći nekako dolazi iz podsvijesti, iz mentaliteta, sve te neke brige. Mislim da utorak je ovdje dosta regenerativan za to, kao da završaje sa tim ciklusom, jel? Desetka mačeva ovdje isto meni može predstavljati za dosta pojedinaca da ćete, ajmo reći, ukončat napokon nešto teže, kao neki teži period za vas. Srida imamo viteza pentakli. Dosta pojedinaca ovdje će biti jako produktivno nastrojeni. Isto tako može predstavljati ovdje ambicioznost, u smislu ako imate nekakav plan, želite ići prema nečemu. Ovo je jako odgovoran dan. I govori mi da će se stvari početi odvijati korak po korak. Dosta pojedinaca bi ovdje čak i mogli poraditi na nekim financijama. Na kakav način, svaki pojedinac malo drugačije, kao što sam rekao, ovdje imamo te glavne vibre, dosta je vezano za materijalizam. I imamo i sridu i četvrtak u tom materijalizmu ovdje istaknut. Tako da, moguće je da pokušajete prikupiti negdje neko sredstvo, neki resurs. Drugi pojedinci možda čak žele početi štediti. Početi sebi donositi u taj džep korak po korak, laganini skupljat za nešto. Da. Ovo je jednostavno stabilna posvećenost nekoj našoj ideji, neko našem putu, neko našem poslu. Šta je fenomenalno, jer ovo je pravi način kako da se manifestiraju stvari. Četvrtak imamo devetku pentakli i... Ovo se tiče nekih vrijednosti, to je definitivno. Dosta pojedinaca bi ovdje čak mogli biti nagrađeni za nešto. Drugi pojedinci kao da žele sebi doprinijeti kroz nekakvu investiciju. Ovo može biti rad na vlastitom izgledu. Znači, ako želite uložiti u svoju odjeću, u svoju šminku, u svoju kosu ili bilo šta takog, ajmo reći kao da se tiče vas na osobnoj razini, sebi doprinijeti.
Ovdje bi čak i dosta pojedinaca mogli početi osjećati tu materijalnu sigurnost ili barem biti nastrojeni u vezi te materijalne sigurnosti da je manifestirate u životu. Ovdje kao da se radi na sebi, stvarno se želi sebi doprinijeti neka neovisnost. Ako ste do sad bili ovdje stvarno posvećeni nekakvom radu, ako ste bili posvećeni nečemu iz čega god da ste pokušali izvući neki rezultat, za dosta pojedinaca mora naglasiti da je moguće da ćete ovdje u četvrtak i manifestirati tako nešto. No? Svakako mi ovdje kroz trud dolazi do... Jel, znači kroz taj trud želimo nešto dobiti. Petak imamo pravdu i ovo je, znači, jako stručno, dosta pojedinaca, ovdje komu to traže nekakvu odgovornost ili pravednu situaciju od nekih institucija. Neki pojedinci bi ovdje sami mogli donijeti nekakvu pravdu u svoju životnu situaciju kao da pokušajete balansirati sve. Možda je to baš i dan kad će se stvari početi balansirati, da li je to u financijama, da li je to u odnosu, da li je to u nekakvom postupku. I ako za materijalizam i stabilnost i nestabilnost je ovo sve najnaglašenije. Neki pojedinci je vrlo moguće da će ovdje početi stavljati nekakve granice, znači pogotovo što se tiče tih materijalizma, da li je to ograničavati druge od nekakvih potrošnji, od nekih dodatnih troškova koji nisu bitni, da li vam neko možda oduzima neke vaše resurse, da li se vi možda ne slažete ovdje sa nekom situacijom vezano za stabilnosti i za materijalizam, pa onda kao ovdje naglašajete, ok, ovo nešto više ne može tako i pokušajete donijeti tu svoju vlastitu pravdu sami za sebe, kad drugi neće za vas, onda barem vi sebi. Kroz nekakvu, ajmo reći, borbu, znači ovo može biti da vi prisilno ovdje unosite, jel, tu pravdu u svom slučaju. Subota, mjesec, ovo je top. Subota na ovdje predstavlja svakako masivne fantazije, vrlo je moguće da ćete ovdje u toj suboti maštati o nekakvim vlastitim životnim putevima. Za sad u toj suboti gledate kao, ok, ja još stojim tu di jesam, ja još definitivno nisam tamo negdje di želim biti. Na toj nekoj lokaciji, u toj nekoj situaciji ili sa to nekom osobom. Još nisam tu, ali maštan, kako bi to sve moglo izgledat, maštan, kako doći do toga, jel? Dosta pojedinaca, jako istaknute emocije, znači, ako ikad emocije ovdje bruje u cijelom tom tjednu, to je ta subota, mogli bi sa nekim stvarno imati nekakve dublje konverzacije ili dublje izražavanje se. Intuicija je ovdje pojačana i mogli bi imati nekakve intuitivne poruke, recimo u smislu što se tiče vaših životnih puteva, što se tiče vaših želja, možda dobijete čak i nekakvu ideju, nekakvu jasnoću čudnu koju niste do sad pronašli i odjednom kao da iskače iz vaše podsvijesti, ta neka pripomoć podsvijesti našoj svijesti, jel? Što se tiče tih nekih, ajmo reći, akcijskih koraka, možda neki pojedinci ovdje razmišljaju o putovanju, nešto što je u daljinu ili imate nekakvu komunikaciju sa nekim, sa nekom osobom iz daljine koja vam nije pri ruci. Nedjelja desetka kapova naopako. Iz nekog razloga je vrlo moguće kao da ćete se malo diskonektat od nekih ljudi. Ili ćete barem imati tu potrebu. Znači, možda ovdje imaju neki ljudi oko vas sa kojima se više uopće ni toliko ne slažete, želite se izolirati, otići malo na svoju stranu. Drugi pojedinci kojima to nije tako, moguće je da se nalazite zapravo sa tim dobrim okruženjem, ali iz nekog razloga kao da morate recimo otputovati nazad u svoj grad, jel, ili nešto u tom smislu, kao da morate otići, odspojit se od tu zato jer je došlo vrijeme. I ona najpikantnija energija, ako se izdešava za dosta pojedinaca, pošto ja volim biti generalan i volim ovo razjasniti za sve moguće pojedince šta bi se tu moglo desiti, moguće je da se neki ovdje posvađaju recimo sa svojom okolinom u smislu recimo svog kućanstva, svojih odnosa, da li je to ljubavnih, prijateljskih, ovakvih, onakvih, kao da imamo ovdje tu malo disharmoniju i komotno se može vezati također da se ovdje radi o financijama, znači kao da su financijski problemi razlog, ajmo reći,
tim nekim svađama, prepirkama, jer je očito da ovdje pokušajete žonglirati sa tim nestabilnostima i nešto preokrenuti za u stabilnosti u svoju neku pravdu. Dobro, meni se iskreno sviđa cijeli ovaj tjedan, meni je ovo fenomenalno i ja ću sad povući akcijske korake. Vidjet ćemo šta oni govore. Šestica mačeva zajedno sa hermitom. Znači, hermit je donja energija, ali ona je naopako. Šta mi definitivno govori da u cijelim tim akcijskim koracima još se i osjećate izolirano, osjećate se kao da niste tu negdje gdje bi voljeli biti. Povodom takve energije ćete imati trigger na neke svoje akcije, na neke svoje korake. Mislim da se želite izvući iz te neke usamljenosti, nezadovoljstva. Možda neki pojedinci iz tog prostora u kojem uopće žive i žele otići prema drugoj lokaciji. Ali kada još nije vrijeme, kada još tu nešto fali, nešto tu nije dovoljno da bi mogli krenuti već sad u ovom momentu. Znači, imamo nekakav manjak u nečemu i sve to analizirate i sve to čekate i želite se prilagoditi prema tome. Ovdje je predivno to da čak hermit naopako, on je u toj stagnaciji, on je tu u toj monotonosti i on je na čekanju, ali hermit uvijek analizira, hermit se trudi kroz tu pikantnu energiju izići iz toga. Znači, on nije u smislu kao, a pa sad ću ja ovdje biti vječno i neću povodom toga ništa napraviti. Ne. Hermit naopako pokušaje uvijek pronaći način i on taj način traži u sebi, on taj način traži u svojoj okolini, on taj način traži u svojim akcijama, on će bilo šta napraviti za to, ali mora pronaći tu jasnoću kroz analizu. Škorpion je analizator, škorpion je detektiv i ovo se jako dobro slaže sa hermitovom energijom. Ako neko zna živjeti u hermitu, to je škorpion. Inače, djevica i škorpije su zajedno, moglo bi se reći, najsličniji znakovi od svih znakova. Jer recimo, ljudi inače govore, a pa škorpion je vodeni znak, jel? Znači da se očito najviše, da ima najviše sličnosti sa rakovima i ribicama, i to uopće nije istina. Već sa djevicom i iz takvog razloga čak i imamo slične simbole između djevice i škorpiona, jel? M sa onim repom na kraju. Škorpion nam je sa maskulin repom, dok djevica je sa feminim repom. I zato škorpion i djevica će se uvijek najbolje razumit i najbolje slagat i najviše privlačit. I ovo je hermit, djevica. Tako da je za neke pojedince vrlo moguće da čak i vaši akcijski koraci su kao prema nekoj osobi koja je u znaku, poznaku ili mjesecu djevica, iako je znak najistaknutiji. Možda imate ovdje neku osobu na čekanju koja je malo dalje od vas ili nešto u tom smislu. Ali ako je na osobnoj razini, vi se fenomenalno pronalazite u toj energiji hermita da se izvučete od tu negdje i napravite potrebne stvari koje morate napraviti da bi mogli ići dalje na svom životnom putu. E sad, imamo te korake i šestica mačeva naopako. Ona kao da želi izbjeći svoju prošlost. Ona želi izbjeći maknit se od svih problema iz prošlosti, završit sa svim tim teretima, sa svim tim konfliktima, jednostavno njoj je dosta, ona želi ispustiti svu tu prtagu sa sebe, oslobodit se doslovno. Za neke pojedince mora naglasiti da je vrlo moguće da zapravo morate ući u tu prošlost, nešto tamo iskopat, nešto tamo sredit da bi to riješili napokon i da bi mogli krenuti naprijed. Da li je to nešto u financijama, ili je to nešto nekom postupku, ili nešto, nešto što bi moglo predstavljati kao da stalno unosi tu nestabilnost u vaš život, jel? I pogledajmo ovdje sada Hierofant. Vrlo je moguće da se sve ove poteškoće u tim
stvarima koje morate riješiti vežu za nekakve institucije, neke postupke, ugovore, dogovore, potpise, pečate. Za druge pojedince ovo je nešto recimo u braku ili u obitelji, jel, znači u tim tradicionalnim odnosima. Za treće pojedince vrlo je moguće da želite zapravo završiti sa svim tim nečim iz prošlosti, kreni dalje prema nekoj osobi koja bi za vas mogla predstavljati kao da je gledate ka recimo buduću ženu, budućeg muža, budući odnos, nešto masivno, nešto tradicionalno, nešto stabilno. Svakako vidim da se želite pokrenuti prema nekakvom sistemu novom. Dalje imamo mađioničara naopako. I ono što bi ja ovdje volio reći je da je moguće da ste vi taj mađioničar naopako koji će morat postati malo strateški nastrojen, počet manipulirat, da li je to resursima ili možda biti malo na svoju vlastitu ruku kao da radite stvari na svoj način i ne slušate nikoga, koliko god se to nekome svidilo ili ne svidilo. Da. Za treće pojedince. Ovo komotno može predstavljati recimo da želite ovdje završiti sa nečijom manipulacijom, nešto riješiti od toga. Da li je to da je neka institucija nešto manipulirala s tim da imamo taj hierofant ili neka osoba koja je nešto tradicionalnije, neki brak, neki odnos, obitelj, nešto u tom smislu, možda čak i na poslu nešto. Znači neko ko zataška je, neko ko manipulira, neko ko drži kontrolu nad vama ili nad nečim i nešto tu nije dobro sa tim. Svakako vidimo da želite se maknuti, jel, riješiti sve to. I onda imamo kralja kapova naopako. I iskreno da kažem, mislim da ako ste do sad bili diplomatski nastrojeni, ako ste do sad stalno se žrtvovali za nekoga, stalno nekome bili podrška, stalno nekome pomagali, pogotovo financijski, njegovali stalno nekoga i niste razmišljali sami o sebi i o svojim emocijama, o svojim željama, kralj kapova je škorpion. I mi tog škorpiona imamo ovdje sa tim kraljem naopako. Šta znači da on više nije taj koji daje savjete okolo, on nije taj koji pripomaže svima da svima bude dobro u životu, da se svi dobro osjećaju, da sve bude na mjestu. On nije taj koji je taj spasitelj za druge. On je naopako, šta znači da je on spasitelj sam za sebe. On će se komotno oladiti ako mora, ali diplomatskih rješenja više nema. Znači, nema više nekih, ajmo reći, pregovora, nema više žrtvovanja se, misli sam o sebi, on nešto želi i on će ići prema tome, svidilo se to nekome ili ne. Ma, je li? Dobro, ok, to, znači, to smo razjasnili, ajme kako mi se sviđa ovo čitanje. E sad, ja ću povući sljedeće karte, one će više naglasiti šta moramo dodatno znat oko cijele ove energije, a da nismo još iskopali. Znači, dodatne neke informacije. Osmica štapova zajedno sa kraljicom štapova naopako. Dobro. Ja bih rekao kao da jednostavno čekate da se nešto pokrene, da nešto uvati svoj smjer, čekate neke promjene napokon, ne da vam se više ovdje biti, očito je da niste zadovoljni, očito je da se osjećate kao da stvari previše stagniraju, da su monotone, osjećate se kao da nemate tu neku sriću, kao da ste izgubili, jel? Taj nagon za strast, taj nagon za osjetiti zrak kad udahnemo, kad se probudimo da se osjećamo top.
Znači, ovo je već u smislu kao da je škorpion postao robot. Znači, stvari su se u životu toliko izdešavale tako kako jesu, pogotovo u zadnje doba, i već stvarno kao da ste izgubili tu vatru u sebi. E sad, moramo se spojiti na elemente, da bi mi razumili šta to znači. Škorpion nije samo vodeni element. Škorpion je i vatreni element. To je vatra i voda zajedno. Mars i Pluto. Šta znači? Da koliko god da tu vode ima, ta voda kipi, vruće. I to je način kako škorpion najbolje funkcionira. To je njegova priroda. To je on. Ali ta vatra je ovdje iz nekog razloga ugašena. Nje nema. Šta znači da je škorpija postala hladna voda. Hladna voda za škorpiona predstavlja bit robot. Ništa drugo. Bit robot. Jer njemu je potrebna ta vrućina da to kipi, da on osjeća, da se on osjeća živ doslovno. Ali kraljica kapo, štapova naopako. Ne, ona se ne osjeća živo. I o tome se radi. Osmica štapova, ona očekuje, jednostavno želi taj priokret, želi taj napredak, želi taj pokret naprijed, želi tu promjenu, želi otputovati tamo negdje za to nekom drugom osobom, želi promijeniti lokaciju, želi promijeniti sve komplet, čitav svoj vlastiti život. Zašto? Jer se ne osjeća. Ne osjeća se više. Dugo vremena. Izgubila je tu vatru u sebi zbog života, zbog okoline, zbog nepravde, zbog ovoga, zbog onoga, najviše pojedinaca, vjerojatno zbog obitelji, itd., itd., itd. Dobro, sad se svi ovdje ježe, jer sad svi gledaju, o Bože, kako ti to sve znaš tako. Ne bojte se ništa, je da ima crne rukave, ali zapravo sam dobrica. Petica pentakli naopako, desetka štapova. Ovo bi bio savjet, usput. I petica pentakli naopako nam želi reći da morate prikupiti sve resurse, prije nego se taj korak naprijed desi. Morate prikupiti financije, stabilizirati se, riješiti neke svoje poteškoće iz prošlosti da bi mogli krenuti naprijed. Ali mislim da se ovo najviše tiče stvarno tih financija. Kao da su vam financije potrebne za sve te preokrete, i te kako ste svjesni toga. Jer, ok, moramo ostati praktični, jel, i realni svijet je takav kakav je, i danas bez financija ne možeš napraviti ništa. Doslovno ništa. I očito je da su ovdje financije potrebne da to prikupite sve, da uštedite, da to stabilizirate, da bi se mogli izvući iz te tamne jazbine u kojoj ovdje stagnirate monotono. I onda, pogledajmo, desetka štapova, da, ovo nam govori kao potrudi se povuci, ma pogledajmo samo, znači ja ne moram ni objašnjavati, ona sve lipo ovdje govori sa tom svojom energijom. Pogledajmo kako ona vuče te štapove. Je, ona je zgrbljena, nju to lomi, nju to tare, ona ima toga na leđima 10 komada odjednom. 2 ruke, 2 noge i 10 komada. Ali ona će to vući, ona nastavlja, ona ne odustaje, ona ide naprijed. Pogledajmo, obe karte nam žele ići naprijed, što znači da ona prikuplja sve te neke, prikuplja, ispravlja taj manjak svega toga i trudi se za to. Znači, dodatna odgovornost, udrijače, fokusiraj se na taj smjer, potrudi se dodatno, nemoj jednostavno se dovest do toga da se zadovolji sa tim šta je i misliš kao da nešto ne može biti bolje. Uvijek može biti bolje, ali se moramo potruditi za to. Znači, moj savjet je živnite, uvatite se te neke svoje vizije oko toga nečeg šta imate.
Izanalizirajte onome hermitu ono što je potrebno. Zapišite si te neke bitne korake. Korak po korak to i vidimo ovdje sa Tom Sridom. I počnite raditi sve ono što je potrebno do kraja da bi napokon završili sa tim ciljnim starim ciklusom i ušli u onu osmicu štapova koja jednostavno želi tu promjenu, želi otići tamo negdje jednostavno sve novo i da živnete na kraju. I pronađete tu sreću koja je ovdje dugo čekana. Tako da, Škorpije, moje predivne, top čitanje, nadam se da vam se svidjelo, ovo su bile tjedne vibre i ako želite poučiti više informacija za cijeli taj tjedan, slobodno provjerite svoj znak, poznak ili mjesec i za one koji vole astrotaroti moj način rada, komotno se preplatite na ovaj kanal da ne bi propustili bilo koji od sljedećih videa. Želim vam sve najbolje, samo jako sam hrabro, vidimo se!